Danas ću vam pokazati kako se napravi neka upucač strelica. Naravno samo za izgled. Onaj crossbow, kako se to zove. Uglavnom, napravite nešto slično ovome. Naravno morate podignuti još i za jednog. Tako. Onda kao nekakva potporanje ili tako nešto. Dodati još ovako. I sad znači to. Ovo. Tako. I to vam je u stvari najteži dio. Sada popunite tako. Gledajte ovo. Znači ovako. Pozorno gledajte. Tako. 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 I tako. Još malo pogledati malo. Ok. Još jedna tako. Evo, to vam je nešto slično kao ovo. Sad dodati ovako. Do vrha, kasnije ćemo svi ove staviti kao željezne da su. Znači gledajte sad. Ovako. I ovako. Tako i ovako. Stavite to. Tako. Tako, 1, 3. 1, 2, 3. Dvije ove i to. I evo ga, to vam je sva pamet. Još samo morate dodati ovo. Ne, čekajte, krivo sam nešto. Samo ovo. Da, dobro sam. Idemo ovdje. 2. 3. Čekajte, još jedan. I evo ga. Još ovo. Evo. I dobili ste svoj vlastiti sound. Odlučite da vam se ova mrežica više sviđa kao ovakva ili kao ovakva. Meni je ovo izgleda malo starije, ali čvršća, ovo onako. Ok, vidimo se u sljedećem epizodi. Čufta gaj!